dobrodošli na kanal Codex Militarija. Od svih mogućih poteza u sukobu Izraela i Irana na Bliskom istoku, jedan je ostao nepovučen i neiskorišten, na razini prijetnje. Štoviše, praktički čim je bio najavljen, Izrael, koji je imao kontrolu nad nebom iznad Irana, je pristao na primirje. A taj potez jest iranska najava zatvaranja Hormuškog tjesnaca. Naravno, ne tvrdim da je ta prijetnja bila dovoljna da Izrael i SAD ustuknu, jer tu je postojao i niz drugih faktora. No zatvaranje Hormuškog tjesnaca jest čista i jasna linija eskalacije, proširivanja sukoba na dodatni teritorij i potencijalno uvlačenje dodatnih aktera u sukob. Stoga ćemo u današnjem videu pogledati sredstva koja Iran ima na raspolaganju i da li je njegova prijetnja blokade ovog tjesnaca realna. Prvo, pogledajmo ekonomsku važnost tjesnaca. Države Perzijskog zaljeva, Saudijska Arabija, Katar, Ujedinjeni Arapski Emirati i Kuvajt preko njega izvoze naftu i plin u ostatak svijeta. Riječ je o oko 20 do 30% svjetske proizvodnje tih energenata, od čega 70% završava u Aziji, a ostatak u Europi. Ekonomske posljedice poremećaja pomorskog prometa u tom tjesnacu bi bile strahovite, jer svi znamo da cijene nafte brzo rastu i sporo padaju. Posljedice takve blokade bi se osjetile u čitavom svijetu i sasvim sigurno izazvale snažniju reakciju nego dosad, osobito od strane SAD-a. Stoga su posljedice blokade prava i ozbiljna prijetnja ako ona zaista bude provedena. Prvo moramo samo kratko spomenuti prošlost, a to je takozvani tankerski rat u 80-ima tijekom rata Irana i Iraka. Napadi na tankerski promet su izazvali reakciju SAD-a koji je na kraju, nakon nekoliko oštećenih ratnih brodova, proveo operaciju Praying Mantis, kojom je u nekoliko sati potopljeno pola iranske flote. Recite ako želite da ovu operaciju obradimo u budućem videu. No Iran je tijekom i u pepelu tog sukoba formirao novu strategiju koju je doktrinarno i tehnološki usavršavao sve do danas. Krenimo kratko od iranske mornarice. Pritom mislim na dvije mornarice koje Iran ima. Iranska mornarica raspolaže s konvencionalnim i ostalim brodovima, dok mornarica Islamske revolucionarne garde tipično raspolaže manjim brzim brodovima prilagođenima za asimetrično ratovanje, uz nosače dronova o kojima smo već pričali na kanalu. Poveznica će biti ispod videa. U konvencionalnom smislu, iranska mornarica nije prevelika prijetnja. Raspolaže s 9 fregata ili korveta naoružanima navođenim krstarećim raketama, tipično 4 do 6 lansera za rakete C-802 NOR ili novije Gader, koji imaju aktivni radar i dometa su od 200 do 300 km prema iranskim navodima. 5 fregata su britanskog podrijetla iz 60-ih i modernizirane su tim iranskim oružjima, dok su 4 korvete klase Jamaran ili Mudž modernije jedinice izrađene u Iranu posljednjih 20 godina kopirajući postojeće fregate. Poznata je nesreća fregate Sahand koja se prevrnula u luci prošle godine. Od mornarice Iranske revolucionarne garde ovdje treba spomenuti 4 korvete klase Šahid Soleimani, a tipične katamaran konstrukcije koja omogućava smještanje ćelija za okomito lansiranje protuzrakoplovnih raketa u prednjem dijelu broda, uz protubrodske balističke rakete i heliodrom u sražnjem dijelu. Dakle, iranska mornarica sa 13 ovakvih većih površinskih jedinica nije malena i u odgovarajućim uvjetima može biti vrlo opasna, ali njene sposobnosti nisu značajne kad im se suprotstavi američka mornarica podobrta njihovim zrakoplovstvom. U otvorenom sukobu je teško za očekivati da će doći do pozicije iz koje mogu lansirati svoje protubrodske rakete, budući da je protuzračna obrana kojom raspolažu ograničenog dometa od najviše 50 km. Ako isplave u bitku, vjerojatnije je da će biti masakrirane zrakoplovstvom, slično kao u operaciji Praying Mantis. Ostatak mornarice se sastoji od transportnih, desantnih i patrolnih brodova, koji nisu značajan faktor s iznimkom o kojoj ćemo pričati kasnije. Potencijalno opasniji dio konvencionalne iranske mornarice su podmornice. Iran raspolaže jednom operativnom podmornicom klase Kilo s 2 u rezervi, vjerojatno rastavljenih za dijelove, jednom domaćom klase Fateh, te 16 mini podmornica klase Gadir. Dok se od većih podmornica ne očekuje previše jer nisu dovoljno moderne da prežive dugo da budu prijetnja, mini podmornice je teže otkriti i zbog dostupnih brojeva u kombinaciji s drugim sredstvima mogu iznenaditi i zasjede. Radi se o sjevernokorejskom dizajnu koji također koristi sjevernokorejska teška torpeda, a mogu lansirati i protubrodske rakete preko torpednih cijevi. Ove rakete, Jask-2, imaju domet od 30 km, što nije puno,
ali mogu se pojaviti iz neočekivanog smjera i tako napadnutom plovilu dati malo vremena za obranu. Umjesto torpeda, ove podmornice mogu koristiti možda najopasnije iransko oružje – mine. Današnje mine nisu one klasične iz Prvog ili Drugog svjetskog rata sa šiljcima koji detoniraju kad udare u protivnički brod. Bitno su sofisticiranije i mogu ležati na morskom dnu dok senzori ne osjete magnetno polje ili buku broda koji prolazi, kad izranjaju i detoniraju u njegovoj blizini. Zbog toga ih je teško detektirati i spriječiti njihov napad. Mogu biti položene klasičnim brodovima, ali mogu ih položiti i već spomenute podmornice. Na taj način minska polja se mogu pojaviti na neočekivanim mjestima i ogromna su opasnost sama po sebi, a s obzirom na ograničen prostor za manevriranje u Hormuškom tjesnacu, širokom 39 km na najužem dijelu, mogu biti posebno opasne u kombinaciji s drugim oružjima. Cijela skupina takvih oružja su protubrodske rakete, lansirane s kopna ili mora. Dijele se na krstareće i balističke, što je posebnost Irana koji jedini danas aktivno koristi balističke rakete protiv brodova, uz iznimku Kine. Postoje deseci tipova tih raketa, različitih godišta, dometa i sustava navođenja. Previše da bi ih pojedinačno opisivali ovdje. Umjesto toga možemo pogledati što su takvim oružjima postigli Hutiji u posljednje 2 godine, a to je manje više zatvaranje prolaza Bab el-Mandeb za većinu zapadnih brodova. Opasnost ovih raketa za ratne brodove nije dokazana. Poznato je da su padale i kilometar dalje od njih, bez zabilježenog pogotka. Možda najveća šteta je nastala kad je američki nosač Harry S. Truman naglo skrenuo da izbjegne prijetnju i jedan F-18 mu je ispao iz hangara u more. Usprkos uspjesima u napadima na Hutije, ovo je bilo ukleto krstarenje za Trumana. Na ulazu u Suezki kanal se sudario s trgovačkim brodom, nakon čega je krstarica iz pratnje oborila jedan F-18, o čemu postoji video na ovom kanalu, pa je već spomenuti F-18 upao u more, a treći izgubljen kad je otišao preko palube nakon neuspješnog slijetanja. Međutim, na civilnim brodovima je bilo pogodaka. 70 brodova je napadnuto, od čega su 4 potopljena, a 1 zarobljen. Naravno, korištena su i druga sredstva, poput dronova i brzih čamaca. Iz tih brojki ipak možemo izvući zaključak da ako iranske rakete koje koriste Hutiji imaju problema pogoditi brod veličine i brzine tankera, vrlo je upitno što mogu postići protiv ratnih brodova. No, moramo i uzeti u obzir da Iran vjerojatno nije isporučio svoje najbolje i najnovije rakete. Također je bitan i broj ovih raketa te kvaliteta izviđanja. Iran posjeduje daleko više dronova kojima može osmatrati područje napada i preciznije usmjeriti rakete, a također i daleko više samih raketa. Za razliku od balističkih raketa sposobnih dosegnuti Izrael, koje su velike, skupe i stoga proizvedene u ograničenom broju, raketa kraćeg dometa od 100 do 500 km ima daleko više. Ponovno se postavlja pitanje koliko su moderne i precizne, budući da je veći dio njih domaća kopija sustava iz 70-ih i 80-ih. No novija kineska i sjevernokorejska tehnologija, iako daleko od najboljeg što Kina ima, i njihov dostupan broj predstavljaju realnu prijetnju. Izvjesno je da Iran ima na raspolaganju više tisuća ovakvih raketa, koje svojim brojem u suradnji s dronovima mogu preopteretiti obranu ratnih brodova i na kraju postići pogodak. Za civilne brodove prijetnja je izuzetna i samo ovo oružje bi značilo da će civilni promet tankera, LNG tankera i ostalih brodova biti zaustavljen u slučaju sukoba. U ratu 80-ih Iran je razvio još jednu taktiku, a radi se o napadima brzim napadačkim čamcima. Dobili su nadimak Boghammer prema švedskoj tvrtci Boghamar, koja ih je prva prodala Iranu 83. godine. Radi se o brzim gliserima, naoružanim strojnicama, malim ili bestrzajnim topovima, minobacačima i sličnim pješačkim oružjem. Mogli su oštetiti trgovačke brodove ili prevesti vojnike koji bi zauzeli brodove, kao što su Hutisti nedavno napravili u Crvenom moru. Ova taktika je bila uspješna zato što je male čamce teško detektirati i presresti na vrijeme. Ona je razlog zašto čak i danas nosači klase Ford imaju topove od 20 mm raspoređene oko broda. S vremenom je ova doktrina evoluirala, pa danas Iran ima male brze čamce naoružane protubrodskim i protuzračnim raketama. U osnovi iznimno brze mini topovnjače. Postoji 10-ak različitih vrsta, ali reprezentativni su Pejkap 2 i 3, odnosno Zulfagar, sjevernokorejskog podrijetla. Mogu doseći brzinu od 50 čvorova ili gotovo 100 km na sat i lansirati rakete Kovsar ili Nasr dometa 30 do 40 km, kao i razna torpeda.
Njihov dizajn vuče na dizajn stealth zrakoplova i brodova, iako je upitno da li je to proračunata smanjena vidljivost za radare ili samo modern aerodinamičan dizajn. Vjeruje se da Iran ima preko 100 ovakvih čamaca, od kojih je polovica naoružana protubrodskim raketama, te više stotina s manjim naoružanjem. Zbog brzine i male siluete, teško ih je detektirati na vrijeme i zahvaljujući tim raketama više ne moraju niti doći u vizualno polje brodova koje napadaju da bi bili učinkoviti. SAD je u Crvenom moru presretao ovakve čamce helikopterima Seahawk naoružanim raketama Hellfire, koje mogu nositi i dronovi poput Predatora, no u iranskoj upotrebi postoji čamci s PZO sustavima kratkog dometa koji su već obarali Predatore iznad Jemena. Stoga bi bilo potrebno koristiti skuplje sustave da im se učinkovitije suprotstave na većoj udaljenosti. Veći broj ovakvih brodova jest u sastavu mornarice Islamske revolucionarne garde i zbog toga je vjerojatno da će biti agresivniji, dok će brodovi iranske mornarice vjerojatno biti angažirani u defenzivnijoj ulozi. Kako bi ti čamci bili učinkoviti, potrebno im je zračno izviđanje, a tu u sliku dolaze dronovi, koji imaju i mogućnost samostalnog napada. O ovome sam već pričao u prošlom videu na ovu temu, o iranskom nosaču dronova Shahid Bagheri, pa nema potrebe da se ponavljam. Pogledajte taj video ako želite znati više, poveznica u opisu videa. Samo je potrebno reći da je dronova koji se lansiraju s kopna više, da mogu biti veći, teži i sofisticiraniji, iako su prirodno ranjivi na sustave protuzračne obrane. Iran u svom tehnološkom razvoju pokušava doći do dronova razine Barjaktara, odnosno američkog Reapera, iako u mogućnostima korištenja dronova za napad vjerojatno nije još na toj razini. No u tu tehnologiju se puno ulaže, a dronovi tipa Shahed su dokazana prijetnja, kao i osmatračke mogućnosti. Dronovi trenutno ne mogu nositi dovoljno oružja da bi realno potopili ikakav ozbiljniji brod, a čak i Shahedi nose premalenu borbenu glavu da bi zaprijetili većim brodovima, uz to što ih je vrlo lako oboriti. No prednost je niska cijena, činjenica da je čak i oštećen brod izbačen iz borbe i da će se povući na popravke, te domet koji omogućava doseg daleko u Indijski ocean. To podrazumijeva nekakav sustav navođenja koji klasični Shahedi nemaju, no vidjeli smo ruske nadogradnje preko drona Geran, a i neke pogodke u Crvenom moru, tako da se tu sigurno postigao napredak. Stoga je Iran preko ovih platformi u mogućnosti puno bolje nadzirati pomorski prostor preko razine horizonta nego što je to mogao ikad ranije. Makar to bile misije kojima će ti dronovi biti skoro sigurno, ili u slučaju dronova poput Shaheda sigurno, biti izgubljeni. Svakako, dronovi izravno i neizravno kroz izviđanje čine zonu opasnosti puno većom nego što bi ona bila da se koriste samo druga ovdje navedena oružja. Povezano s tim imamo i pomorske dronove, uključujući podvodne dronove. Korišteni su u Crvenom moru kao gliseri napunjeni eksplozivom na daljinsko upravljanje, a podvodne varijante su zapravo torpeda, često sporija, ali s većim dometom. Zbog toga vjerojatno ne mogu pogoditi ratni brod u pokretu, ali mogu biti vrlo korisni prilikom napada na brodove usidrene u lukama. Također se mogu koristiti protiv sporijih tankera, ali samo ako prethodno zauzmu odgovarajuću poziciju ispred njega. Kod ovih dronova glavno je pitanje koliko ovise o upravljanju s daljine, a koliko su autonomni i nažalost nemamo dovoljno podataka da bi to znali. Primjer ovakvih oružja jest Nazir 1 i Nazir 5, osobito velik podvodni dron, dometa oko 500 km prema podacima s objavljenog postera. Podvodni dronovi se mogu koristiti i za polaganje minskih polja, što ponovno povećava opasnost od tih oružja. Stoga, ako razmišljamo holistički o mogućnostima Irana da zatvori Hormuški tjesnac, možemo reći da je to realna mogućnost i možda zadnja prava karta koju Iran može odigrati. Nuklearna bomba izgleda nije ni blizu sastavljanja, a prljave bombe nećemo niti razmatrati, to je samoubojstvo za Iran. Što se vojnog aspekta tiče, Iran bi na kraju izgubio da Izrael, SAD i vjerojatno određene zemlje EU uđu ozbiljno u bitku. Iranska protuzračna obrana je degradirana i trenutno se nije stigla obnoviti od zadnjih sukoba, što daje veću slobodu korištenja zrakoplovstva nego prije njih. Ali cijeli taj sofisticirani sustav zapadnih saveznika namijenjen je slamanju konvencionalne sile i bio bi u problemima u suprotstavljanju asimetričnim prijetnjama koje Iran stavlja pred njih. Prijetnje mina, malih čamaca i tisuća dronova i protubrodskih raketa. Uništavanje tih kapaciteta bi trajalo i koštalo, čak i puno više od nedavnih sukoba, ako je uopće i moguće. Nije niti potrebno da Iran potapa brodove. Dovoljno je da postoji kredibilna prijetnja pa da pomorski promet prestane.
Cijene osiguranja brodova će strahovito porasti, Huti će ponovno obaviti svoj dio i šteta za svjetsku ekonomiju će postati ogromna. No s druge strane, spomenuo sam na početku da je 70% izvoza nafte iz Perzijskog zaljeva namijenjeno azijskim državama, među kojima je najvažnija Kina. Ovdje postoji sigurnosni mehanizam, jer Iran želi nauditi SAD-u i Izraelu, ali suradnja s Kinom je opcija koju sigurno želi zadržati. Stoga je, unatoč kaosu u koji će upasti svjetska ekonomija ako do sukoba na ovaj način dođe, odigravanje ove karte ipak potez na koji će se Iran teško odlučiti. I morao bi biti ozbiljno pritisnut na drugim frontovima da do njega dođe. Nedavno smo vidjeli primjer situacije koja bi, da je potrajala, potencijalno dovela do toga. Iranski parlament je već izglasao dopuštenje da se Hormuški tjesnac zatvori silom. Trenutni američki predsjednik je nepredvidljiv, ali ako nešto ne voli, to su ekonomske poteškoće. No što ako te poteškoće više pogode Kinu nego SAD? To je nešto za razmisliti u budućnosti. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, ne zaboravite se pretplatiti da ne propustite slične videe u budućnosti. Nadam se da se uskoro opet vidimo.